Vrhunska masto tehnologija u kombinaciji s višegodišnjim iskustvom u izradi obuće rezultirala je čizmama Ocean Boot. Riječ je o gumenim čizmama koje uz robusnost i otpornost na vremenske uvjete pružaju i visok stupanj ugode nošenja. Uklonjiv uložak otpora na morsku vodu sa zaštitom protiv neugodnih mirisa i međusloj iznad potplata izrađeni su od EVA polimerskog materijala. To osigurava dodatnu udobnost apsorbiranjem udara. Klasičan ali moderan izgled Must Ocean Boot čizama omogućava njihovo nošenje i uvjetima koji nisu vezani za more i jedrenje.